Pojavila se nova vrsta prevare i sam sam za ovoliko nasjeo, tako da svakako ovo vam moram pokazati o čemu se radi, da prođemo par minuta vremena tu temu i ostanite do drugog dijela videa, jer onda ću vam pokazati još neke stvari, nevjerojatne stvari, nećete vjerovati. Tako da, dobar dan, dobrodošli, dobro večer, dobro jutro, kad god gledate na kanal Kripto Teme, Kripto Valute, kao što znate, proširili smo se i na web portal www.kriptoteme.io, tako da slobodno možete provjeriti kad god želite najnovije vijesti i na portalu međutim koja je to prevara sad ova se pojavila dolazi mi poruka na instagramu od osobe koja mi je prijatelj znači nije, nije uh, skemerski nalog nije dodana neka točka nije kopija naloga nego to je taj nalog to je ta osoba e jure za jedan natječaj sam se prijavio ajde molim te samo možeš glasat za mene kako zvuči opušteno kako zvuči ono to je to. Ja kažem, da, u čemu se radi? Kako ti mogu pomoći? Može, može prijatelju, nema problema. Kaže, evo ti ovaj link i kaže, sad ću ti poslati odmah na tvoj, na tvoj uh, SMS, ću ti poslati uh, link. Nemoj ga otvarati, samo ga pošalji meni. meni. Već mi je malo bilo čudno, ali ja kažem, ok, pomoći čovjeku. Ja odem na SMS, međutim, u istom trenutku meni šalje Instagram poruku da je netko pokušao mi ukrasti profil. I sad dolazimo do važne stavke. Što oni rade? <kuh> Prvi korak, pokušaj vam ukras profil ako uspiju super ne, mnogi će nasjesti znači osoba koja vam šalje tu poruku toj osobi su već ukrali profil i na storiju od te osobe i na, i na objavama stoji kao uh, nikad lakša zarada od kad koristim ovu platformu sa samo 100 dolara, pogledaj kako sam zaradio, tisuću i tako dalje. I vi sad stojite i gledate, vaš prijatelj, vaš kolega s posla, vaš susjed, vaš rođak, upao opak u lovu, još se tamo hvali, zarađuje, pogledaj ovo, vi ne znate da je njemu profil ukraden. Vi ne znate da je njemu profil ukraden i da sa ukradenog profila skemeri upravo rade reklamu. I vi gledate tamo, gledaj, pa zarađuje pero, idem ja pogledat o čemu se radi, idem ja staviti 100-200 dolara. Kužite. Znači rade dvije faze, dvije točke. Prva faza je kad idu, pokušavaju ljudima slat poruke, a sa svih ukradenih profila reklamiraju ovu prevaru. Nevjerojatni podaci ljudi, sad nećete vjerovati. Evo, jučer je čovjek ostao bez 453 tisuće dolara na voletu jer je kliknuo na phishing link slučajno. Međutim, sve te adrese sa tih skemerskih priča sve idu znači na Inferno Drainer. To je ekipa koja možemo reći perelovu za njih, za te skemere, za lopove. Znači, sve kriptovalute, sve što ukradu, sve se slije, znači, na, na, na tu kompaniju, oni sebi zadržavaju 20% za uslugu i ovo im dalje vraćaju na druge adrese. I kreirali su 700 phishing adresa i do sada samo ova ekipa ima 5000 žrtava. I ukrali su 7 milijuna dolara tim svojim žrtvama. Znači, kako zvuči bezazleno, jel tako? Vraćamo se na početak priče vaš prijatelj vam je poslao, samo glasaj za mene na nekoj anketi. Em što ćeš ostati bez profila, kad ti ukradu profil, samo jer si išao glasat za svog prijatelja, onda će sa tvog profila, a da si ti nemoćan, svim tvojim prijateljima prodavat skemu.